Koliki im je krvni tlak ili razina šećera u krvi i koliko znaju o prevenciji svoga zdravlja, građani Slavonskog Broda danas su imali priliku još jednom doznati na jednom mjestu, na gradskome korzu, gdje je održana tradicionalna javnozdravstvena akcija Slavonskobrodske televizije i Doma zdravlja, prigodno uz Svjetski dan zdravlja. Trenutno je dobro, 140-80, mislim, kako zna biti, u zrak. Redovito kontrolirate inače? Ako jutro pijem tableta, vrlo često kontroliram. Što mislite o ovoj akciji Dan zdravlja? Pa volio bi da bude svaki tjedan ako može, što kaže. Rad mene i ovaki ko ja što sam. Evo, 5,3, šećer, sad tlak, mislim da je... Što mislite o ovoj akciji? O, da je Bog da još i više, baš fino. Inače, o zdravlju treba voditi računa? E, tako je, ja vodim računa, idem na kupanje, na plivanje, vježbanje, bila sam u banjama. U Toplicama, u Lipiku, 12 dana, evo, kaže, mogu poletati do Zagreba. Slučajno tu prolazim sada i vidim da je tu svašta zgodno, pa evo nije loše, kaže, u mojim godinama da se kontroliraju i crijeva i ne znam, proučit ću još, ne znam zapravo šta sam dobio, sam nekog propagandnog materijala pa ću vidjeti što je to sve. Što mislite o ovoj akciji? Pa naravno da je hvale vrijedna, treba misliti o svome zdravlju, prvenstveno. Neće drugi misliti za vas ako nećete sami. Koliko vi često idete na kontrolu, na premeti, na preglede? Pa često idem, vrlo često idem. I kad god su ovdje nekakve kontrole, ono, tlaka, pa šećera, to redovno kontroliram, da. Važnost je pranja zubi svaki dan, pravilna ishrana i tako. Sveobuhvatna zdravstvena zaštita svima i svugdje poruka je ovogodišnjeg dana zdravlja jer polovica svjetske populacije nema odgovarajući pristup medicinskoj skrbi. Upravo zbog toga smo na ovih 6 standova pokazali šta nam radi Dom zdravlja, djelatnosti Doma zdravlja, od pomoći trudnicama i majkama temeljem toga da se osnuju grupe za pomoć potporu dojenju, do rada sa vrtićkom, predškolskom i školskom djecom, dakle pomoći u prevenciji hipertenzije i dijabetičara, zatim kod provođenja nacionalnih programa, odnosno osvješćivanju javnosti, da se uz naših partnere Zavod za javno zdravstvo, osvješćivanju javnosti za dobru prevenciju, edukaciju o prevenciji nacionalnih programa koje provodi Zavod za javno zdravstvo, te ovog puta poklanjamo veliku pažnju i palijativnoj službi koja je prošle godine uvedena u Domu zdravlja. I to kroz timski, multidisciplinarni pristup svakome pacijentu. Palijativna skrb je skrb za ljude kod kojih je završeno aktivno liječenje. I nakon završetka aktivnog liječenja mi radimo na unapređenju kvalitete zdravlja, odnosno života pacijenta i suport veliki njegovoj obitelji. Jer većina tih bolesnika dolazi kući u svoje domove i za njih se skrbi obitelj. A mi smo karika između obitelji, raznih naših službi, liječnika obiteljske medicine, samoga pacijenta. Prevencija zdravlja kroz nacionalne programe ranog otkrivanja, posebno zloćudnih bolesti, imperativ je svakog zdravstvenog sustava. Poseban akcent ove godine ispred Zavoda za javno zdravstvo bi dali nacionalnim programima ranog otkrivanja raka dojke i raka debelog crijeva. Postotci odaziva na nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke nas ohrabruju. Oni su 69%, dakle 69% je odaziv žena na taj nacionalni program. To nas svrstava na treće mjesto među svim županijama na području Republike Hrvatske i zapravo je primjetan jedan poboljšani pokazatelj u odnosu na godine prije, kada je taj odaziv bio svega 50%. A kad je riječ o nacionalnom programu ranog otkrivanja karcinoma debelog crijeva, tu nismo zadovoljni sa odazivom. On iznosi na području naše županije oko 30%. Znači praktički od svaki treći pozvani pacijent se odazove tom nacionalnom programu. Stoga je Brođanima kao apel na odaziv na preventivne preglede ove godine posebno prikazan model debelog crijeva s bolesnim promjenama. U akciju Dan zdravlja uključili su se i liječnici dentalne medicine koji su također apelirali posebno na roditelje male djece na preventivne preglede kod stomatologa jer sve više djece koja imaju karijes. Zubi su ogledalo našega zdravlja i normalno da smo onda zato i mi pozvani, iako je prošao svjetski dan oralnog zdravlja, ali mi ispred Doma zdravlja
predstavljamo u biti prevenciju karijesa kod male djece. Brodsko-posavska županija kao osnivač zdravstvenih ustanova intenzivno ulaže značajne napore u pogledu poboljšanja kvalitete medicinskih usluga svim građanima, koja je, kako ističu, na sve boljoj razini. Govoriti o standardu u zdravstvu i sa stalnim novim ulaganjima i napretkom tehnologija je teško. Ne možemo nikad biti u potpunosti zadovoljni, jer uvijek trebamo težiti ka boljem i ka uspješnijem i ka bolje opremljenom zdravstvenom sustavu. Ali ne mogu biti niti u potpunosti nezadovoljna situacijom u zdravstvu kod nas u županiji, jer u odnosu na prije 2 ili 3 godine kada smo imali velikih problema u organizaciji sustava primarne zdravstvene zaštite, danas je taj problem sveden na minimum i mislim da je uistinu za sve naše građane zdravstvena skrb na primarnoj razini, ali i na sekundarnoj, dostupna. Jer na to svi građani u Hrvatskoj imaju ustavom zajamčeno pravo pod jednakim uvjetima.